Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav, dobrodošli u Prosudbe. S nama je večeras gospođa Marijana Petir, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu. Dobro nam došli. Hvala na pozivu, pozdravljam vas i vaše gledatelje i gledateljice. Evo, naša večerašnje teme bit će raznovrsne, nismo se dugo vidjeli, pa onda moramo mnogo toga prokomentirati. Krenut ćemo s nečim što dosta brine naše sugrađane, a isto tako u javnosti nije potpuno jasno. Nisu jasni stavovi vlade oko ovog broja potpisa i svih ovih nepravilnosti koje su prijavljivale inicijative, kako građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj, tako i Narod odlučuje. Smatraju da način na koji se ministar Kuščević odnosi prema njima je vrlo, da tako kažemo, nekorektan u najmanju ruku. Iz svega onoga što ste vi uspjeli popratiti, kakav je vaš stav? Pa prije svega bih rekla da je bilo tu puno propusta od strane nadležnih tijela Vlade Republike Hrvatske koje su doveli do toga da danas građani opravdano sumnjaju je li riječ o bojkotu oba dvije referendumske inicijative, jer čini se da fair play nije prisutan u ovoj komunikaciji. Mene osobno žalosti što čujem neke poruke koje dolaze i od samog ministra, ali i od Vlade Republike Hrvatske, a koje mi se ne čine da su u duhu dijaloga i da mogu pridonijeti boljem razumijevanju i rješenju eventualnih problema ako oni doista postoje. Prije svega bih rekla da nije bila dobra odluka da se onemogući predstavnike inicijativa da imaju svoje promatrače. Jer da su promatrači bili prisutni, onda vjerojatno danas ne bi vodili ovu raspravu i ne bi bili u dvojbi što je istina, a što nije. Također je bilo izuzetno čudno da se prebrojavanje potpisa dodjeljuje agenciji za koju se prije govorilo da i nije agencija od velikog povjerenja. Znamo da je bivši potpredsjednik vlade i bivši predsjednik HDZ-a gospodin Karamarko upravo prigovarao radu agencije APIS i smatrao je nevjerodostojnom. Kada se već takva odluka donijela, bilo je čudno da se čeka 5 mjeseci da bi se ti potpisi prebrojali i verificirali. Također, ono što je mene jako iznenadilo, da se u javnosti pojavila informacija kako nema dovoljno potpisa prije nego što je APIS kao agencija koja je posao dodijeljen to sama objavila. Tako da ima tu još dosta elemenata koje bi mogli nabrajati, koji su poprilično suspektni i dovode nas nekako u poziciju razmišljenja da stvari nisu čiste. I iz tog razloga čini mi se da kad je već propušteno napraviti sve ono što je trebalo prethoditi ovoj fazi, bilo bi u najmanju ruku korektno da se sad dozvole svima onima koji su zatražili provjeru potpisa da doista mogu pristupiti i da i oni koji predstavljaju obje inicijative to mogu učiniti ne samo kao pojedinci nego u ime inicijativa, jer su dokazali da su predali takve zahtjeve prema naputku ministarstva onako kako je ministarstvo tražilo. Dakle, sve ovo što se danas događa u stvari govori nam o tome da baš netko ne želi da te inicijative uspiju i da se ti referendumi dogode. A moj dojam je da kad ideš protiv naroda i kad narod počne shvaćati da mu želiš onemogućiti njegovu participaciju i sudjelovanje u donošenju odluka i to u onim procesima koji su zakonom propisani, da narod to jednostavno ne može prihvatiti i ne može odobriti. Tako da kroz ovakvu jednu komunikaciju, podrivanje inicijativa, čini mi se da vlada radi i sama protiv sebe, ne samo protiv naroda, a to onda dugoročno sigurno nije dobro za demokratske prilike i demokratske procese u društvu. Građanska inicijativa Narod odlučuje tražila je i ostavku ministra Kuščevića. Smatrate li da tu doista ima mjesta za tako nešto? Pa oni zasigurno imaju puno informacija. Ja informacije iščitavam jedino iz medija, pa mogu nekako donositi sud na osnovu tog što sam vidjela da je objavljeno. Uvijek je pravo građanskih inicijativa inzistirati na radikalnim metodama. Sasvim sigurno je da je mene osobno ministar razočarao sa ovakvim načinom komunikacije. Smatram da
to nije primjereno i da takav način komunikacije ne uljeva povjerenje. Ako se stalno postavljaju prepreke i ukoliko inicijative uspiju ispuniti sve zahtjeve, ne vidim razlog zašto im se onda ne omogući da budu aktivni sudionici cijelog procesa i da nakon tog svima bude jasno je li bilo dovoljno potpisa, da li su potpisi pravovaljani i da li se može ići u daljnju proceduru raspisivanja referenduma ili se za to nisu stvorili uvjeti. Ovako jednom agresivnom komunikacijom gdje se a priori odbija sve što inicijative predlažu i zahtijevaju u okviru samog monitoringa procesa, stječe se dojam da se građanima i narodu ne dozvoljava da sudjeluju u demokratskim procesima. To mislim da nije primjereno niti za vrijeme u kojem živimo, niti za opredjeljenost ove vlade koja, bih rekla, je pokazivala potpuno drugačije tendencije i signale i otvorenost prema građanima u samim počecima u odnosu na ono što se danas događa. Ono što je izazvalo još neke polemike, što kroz medije, što neke otvorene sukobe, dakle, to je nastavak problema sa migrantima koji su još uvijek uz hrvatsku granicu. Kroz medije smo mogli doznati da su se određene i provale i razna takva zbivanja događala i tijekom prošloga i tjedna i vikenda i tako dalje. Mnogi najavljuju da će tijekom zime stvari biti i puno, puno gore. S obzirom na zahtjeve koje migranti imaju prema Hrvatskoj i žele prijeći, ući, neki govore samo proći kroz Hrvatsku, ali to ne možemo znati. Većina njih nema potrebne isprave. E sada, ono što smo i sami svjedočili i mogli iščitati, ne znam koliko ste vi mogli pratiti, to su čak i ovako javne debate preko medija Patera Baruna i Nina Raspudića, dok jedni zagovaraju sigurnost, da je jako bitno da postoje određene isprave, da moramo provjeravati, da čak je potrebno i vojsku poslati na naše granice, drugi smatraju da kao kršćani moramo ipak drugačije gledati i na drugi način pomoći tim ljudima. S obzirom na to da ste i sama vjernica, ističete to i da ste zapravo i politički angažirani, kako vi gledate na ove probleme? Pa prije svega mislim da vjernici, osim što trebaju pokazati solidarnost i humanost, moraju pokazati i odgovornost. Posebno odgovornost za one koji su im povjereni, za one za koje oni moraju donositi odluke, ako je riječ o vjernicima koji su u politici. Dakle, potpuno jasno, ukoliko neko nema isprave i želi bez isprava, bez putovnice, bez osobne iskaznice ili bilo kakvog dokaza o identitetu ući u neku zemlju, da je riječ o ilegalnoj imigraciji, nije riječ o legalnoj imigraciji, da se s tim moraju pozabaviti nadležne službe koje su zadužene za sigurnost određene države. Također, naš je zadatak i dužnost osigurati zaštitu naših granica i također zaštitu našeg stanovništva. U tom smislu čini mi se da Hrvatska na taj način i postupa i radi sve ono što je u okviru propisanih zakona. Naravno da se cijelim procesom migracija upravljalo na pogrešan način i mi smo već o tome razgovarale kad sam prošli put bila kod vas, jer ja sam se nekako zalagala da se napravi razlika između ratnih i ekonomskih migranata, jer se tad vidjelo da je riječ o velikom broju ljudi i da u datim okolnostima svim tim ljudima neće biti moguće pružiti adekvatnu pomoć. Zalagala sam se za to da se stvaraju uvjeti u njihovim državama, uvjeti koji bi bili normalni za život, da se novac koji se ulaže iz Europske unije ulaže u prave stvari, u otvaranje radnih mjesta, u edukaciju tih ljudi, u pomoć u uspostavi demokratskih procesa, kako oni ne bi imali potrebe odlaziti iz Afrike u Europu, nego kako bi imali normalne uvjete da ostanu tamo. Naravno, zalagala sam se za to da oni koji su pogođeni ratom i koji moraju tražiti sigurno utočište, to utočište nađu u najbližim državama i da Europa bude ta koja će financijski pomoći da doista oni ostanu blizu svog doma, na sigurnom mjestu, u humanim i adekvatnim uvjetima i kad se uspostavi mir, da se
mogu vratiti kući. Na kraju krajeva, pa mi nismo svjedočili ratu, imali smo i izbjeglice i prognanike koji nisu putovali u Ameriku, nego je većina njih išla u najbližu državu, tamo se sklonila ili su se selili unutar Hrvatske u područja gdje nije bilo rata, kako bi sačuvali svoj život i kako bi bili što bliže kući i mogli se vratiti svom domu onda kad se za to stvore uvjeti. Tako da je neobična ta priča da netko migrira iz Afrike u Europu bježeći od rata, jer vidimo da uglavnom oni koji dolaze ovdje na naše područje ne pripadaju toj najugroženijoj skupini kojoj doista treba pružiti hitnu pomoć i dati sve ono što je moguće u tim datim okolnostima. Na kraju krajeva i sam Sveti Otac je pozvao da budemo otvoreni prema migrantima i onima koji dolaze u naše države, ali na način i do mjere da to ne ugrožava naš vlastiti identitet, sigurnost i naše vrijednosti. Dakle, ta otvorenost ima i svoje ali i ima neka svoja ograničenja. U tom smislu ja podržavam svaku raspravu, jer mislim da su rasprave dobre i u njima možemo doći možda do jasnijih stavova i do boljih rješenja, no čini mi se da evo u ovoj raspravi ipak gospodin Raspudić daje vrlo razumne argumente koje treba uzeti u obzir. Kada spominjete identitet i vrijednosti, kakva su vaša razmišljanja o onima koji čak zapravo za ovakve vrste migracija i svega onoga što dolazi s tim raznih prijetnji, zapravo to zovu najsofisticiranijim načinom ratovanja u današnje vrijeme? Pa, mi smo imali prilike vidjeti u Njemačkoj, u Švedskoj određena događanja koja nisu bila nimalo ugodna, koja su na jedan vrlo ružan način zadirala u ljudsko dostojanstvo tamo domaćeg stanovništva. Svjedočili smo napadima na žene gdje očigledno u kulturi onog koji dolazi ne predstavlja problem seksualno napastovanje žena na javnom mjestu, što u našoj kulturi itekako predstavlja problem i riječ je o kaznenom dijelu, a da ne govorimo o napadu na ljudsko dostojanstvo i općenito o traumama koje ta osoba potom sa sobom nosi. Smatram da oni koji dolaze na područje Europe ili koji dolaze u određenu državu članicu bi trebali uvažavati vrijednosti koje taj narod i ta država smatraju svojim vrijednostima i svojim načinom života. Mislim da smo svi više izgubili bilo kakve iluzije da postoji mogućnost integracije, jer da ona doista postoji, onda ne bi imali enklave u Belgiji gdje ni belgijska policija ne smije ući, a gdje vam žive druga i treća generacija potomaka useljenika, gdje se očigledno ne samo planiraju određene protuzakonite aktivnosti, nego se one i kasnije provode u djelo. Jer mi smo vidjeli zadnji teroristički napadi koji su se dogodili u Belgiji, oni nisu bili dakle, nošeni novim valom migracija. Oni su bili u stvari rezultat aktivnosti nekog koji je rođen u Belgiji, koji je odrasao u Belgiji i koje je trebao poprimiti takav način života i takav oblik ponašanja. Moj dojam je da se samom pitanju migracija, ali i svih onih koji su nekad prije doselili, a nisu integrirani, pristupilo vrlo olako. Pa danas imamo probleme u Njemačkoj u školama, gdje su doseljenici uglavnom većina u razredima, pa oni traže da se provodi nastava po modelu koji je njima prihvatljiv, a ne kako je to propisano kurikulumom. Uglavnom se događa da i nastavnici, ali i
prisutni učenici koji pripadaju kršćanskoj populaciji, su izloženi različitim oblicima i nasilja i zlostavljanja. I da li to onda znači da netko ko je tu živio godinama, čiji su preci tu već stoljećima, će morati seliti iz te škole zbog toga što neki novi klinci koji su došli, koji imaju svoje obrasce ponašanja, ne žele u stvari prihvatiti vrijednosti i način života države u kojoj su došli. To su ozbiljne teme s kojima se mi na dnevnoj razini sad suočavamo u Europskom parlamentu. Pitanje je je li prekasno i može li se nešto napraviti, no evo na tom primjeru želim reći da svaka ozbiljna država mora voditi računa o zaštiti vlastitog naroda, što ne isključuje otvorenost i pomoć svima onima kojima je pomoć potrebna, ali oni koji dolaze u potrazi za novim životom, boljim životom, moraju shvatiti da su došli u državu koja ima svoja pravila, svoj način života i svoje vrijednosti i da je potpuno razumljivo da se tome prilagode. Upravo sam vas to htjela pitati, je li doista prekasno? Evo, svi ćemo vjerojatno i kao vjernici naravno i nadati se i vjerovati da nije. Ono što je zahvatilo Hrvatsku, je li ta situacija doista tako kritična? Dakle, u svim ovim valovima migracija, kako stojimo s obzirom na to da je dosta naših sugrađana odlazi svakodnevno iz Hrvatske, s jedne strane. S druge strane, imamo jako težak život svih onih koji ostaju, male mirovine, male plaće. I evo, u svemu tome dolazi vijest protiv koje su se već određene i građanske inicijative, ali i neke nove političke stranke pobunile, a to je mjera Hrvatskog zavoda za zapošljavanje koji zapravo ovom mjerom osposobljava na radnom mjestu za imigrante prema kojoj svaki od njih ima pravo na mjesečnu naknadu, plaćene troškove itd. Ne želim sada to navoditi kao nešto nužno loše. Međutim, u cijeloj ovoj situaciji kada doista evo borimo se, razgovaramo o tome koliko su nam jake, imamo li zapravo dobre mjere za osnaživanje hrvatskog čovjeka, potenciranje njegove želje doista da ostane u Hrvatskoj, da ima osiguranu budućnost. Borimo se sa ovom situacijom na granicama. Evo, dolazi nam ovakva jedna mjera, ovakva vijest. Koliko to po vama politički je dobro skrojeno? U koje vrijeme? Pa mi očigledno ne znamo kao država odgovoriti na izazove koji nas muče. Vi ste potpuno u pravu. 345 tisuća ljudi radno sposobnog stanovništva je napustilo Republiku Hrvatsku u nekoliko posljednjih godina. Od toga 60 tisuća visoko obrazovanih ljudi. Mi smo, ja mislim, iza Rumunjske odmah drugi po redu po tom odlasku, odljevu radno sposobne snage u neke druge države članice. Dakle, ne bi li bilo možda mudro porazmisliti koje bi mi to instrumente trebali u Hrvatskoj osnažiti ili uvesti kao nove instrumente kako bi zadržali naše radno sposobno stanovništvo ovdje i kako ne bi imali problem ili potrebu za nekim drugim oblicima radne snage. Mladi odlaze, napuštaju ne samo Slavoniju, nego i ostale dijelove Hrvatske. Svjedoci smo da tamo u drugim državama članicama rade nisko kvalificirane poslove. Mnogi od njih su visoko obrazovani. Ovdje ne vide svoju perspektivu. Kad ih pitam, pa kako to da se ne želite baviti poljoprivredom, možda pokrenuti neki svoj vlastiti biznis, nije li to bolje ostati kod kuće, na svojoj zemlji, na svojoj djedovini, doma sa svojom obitelji, nego odlaziti negdje prat suđe, što ja ne smatram ni na koji način podcjenjivačkim poslom, ali smatram da jednostavno ako ne radiš ni tamo svoju struku, zašto ovdje ne pokušaš sa resursima koje imaš nešto pokrenuti? No njihov odgovor jest da bi se oni vrlo rado odvažili na taj poduhvat izazov bavljenja poljoprivredom, no njih je strah da zbog nepoštenih tržišnih uvjeta koji vladaju u Hrvatskoj, oni neće biti uspješni. Da će staviti kuću pod hipoteku da bi digli kredit i možda razvili poljoprivredni biznis, a onda kad proizvedu proizvod, pitanje je da li će ga imati kom prodat. Dakle, mi umjesto da se bavimo sa stvaranjem normalnih uvjeta u Hrvatskoj kako bi ljudi rekli pa dobro, možda nam je sad i teško, ali vidimo da se neke stvari rade na ispravan i dobar način,
pa spremni smo i stisnuti zube i pričekati, jer možda će sutra, preksutra, za 2, 3, 5 godina biti bolje, pa ajmo svi podmetnuti leđa da stvarno bude bolje. U Hrvatskoj još uvijek prevladava klijentelizam, gdje ne dobivaju posao oni koji su pametni, sposobni, školovani, nego prednosti imaju oni koji pripadaju određenoj političkoj grupaciji ili nekoj interesnoj grupaciji. I sve to su određeni problemi koji svakako utječu na ljude, posebno mlade ljude koji su u naponu snage i misle da mogu puno dati, da se odluče za ovu drugu opciju i da napuštaju Hrvatsku. I u tom kontekstu gdje vi trebate promišljati kako sačuvati ono što imate, gdje trebate promišljati kakve bi to možda demografske mjere trebali uspostaviti da se podigne natalitet, da se ne dovedemo u situaciju da 2050. Hrvatska bude poluprazna. Mi smo u stvari u situaciji da osmišljavamo ovakve mjere koje ste vi sada spomenuli, koja po meni, mislim da kod većine građana Republike Hrvatske sigurno ne nailazi na dobre vibracije. Evo, još jedna stavka o migrantima i politici oko migranata. Dakle, preko medija također se vodila prepirka tko će sudjelovati na međunarodnoj konferenciji o usvajanju globalnog kompakta 10. i 11. prosinca u Marakešu. Hoće li to biti predsjednica koja je to bila najavila pa kasnije povukla zapravo tu svoju najavu i potvrdu, ili će to ipak biti netko iz vlade ili ministarstva vanjskih poslova. Treba li Hrvatska stati iza takvog sporazuma? Jeste li uspjeli malo se o tome više informirati i vidjeti tko tu zapravo je trebao povući kakav potez? Pa prema informacijama koje ja imam, čini mi se da je predsjednica, nakon što je sagledala cjelokupnu situaciju i utvrdila određene elemente koje taj sporazum donosi sa sobom, povukla potez koji je u ovom trenutku jedini logičan. Znamo da je ona najavila da će prisustvovati potpisivanju, no nakon dubljeg uvida u samu materiju ona je odlučila da ipak ne prisustvuje i ne potpisuje takav jedan sporazum. Ona je sukreatorica vanjske politike i čini mi se da bi u tom smislu Ministarstvo vanjskih poslova i Vlada Republike Hrvatske trebali saslušati njene argumente i razmisliti o daljnjim potezima. Ne čini mi se da je sljedeći potez taj da, aha, ako ne ide predsjednica, onda ćemo mi poslati nekog zamjenski da tamo stavi svoj paraf, nego porazgovarati o samoj temi koja je poprilično ozbiljna i koja je danas top tema u Evropskoj uniji. Mislim, vidimo da unazad recimo godinu danas ste imali veliku otvorenost, svi su bili dobrodošli, granice su bile propusne, nije se kontroliralo ima li netko dokumente ili nema, dok se danas ipak sa tim nekim odmakom od godinu dana stvari promatruju na potpuno jedan drugačiji način. U tom smislu sigurno da i taj sporazum iz Marakeša treba biti dodatno preispitan i trebamo vidjeti je li interes Hrvatske doista da se uopće na njega stavlja paraf. Dotakli smo se dakle poljoprivrednika. Zovu vas odvjetnicom hrvatske poljoprivrede. Vjerujem da vam je to drago. E sad, puno toga ste pokušali napraviti, puno toga, doista evo, puno mladih poljoprivrednika uz vas je uspjelo ostvariti nove kontakte, podignuti, da tako kažem, svoj rejting što u Hrvatskoj, što na europskom tržištu. Nedavno ste i sami na svojoj Facebook stranici prenijeli vijest da poljoprivrednici Europske unije imaju 21% udjela u vrijednosti poljoprivrednog proizvoda, 28% otpada na prerađivače, čak 51% na trgovce. S obzirom na sve i na sav vaš angažman, kakav je vaš stav, kakva je situacija sa svima onima s kojima ste stalno u kontaktu u Hrvatskoj i uopće kako promijeniti ovakve brojke? Pa naši poljoprivrednici se jako bore i ja bih rekla da oni stvarno rade ponekad u nemogućim uvjetima.
Nepoštena trgovačka praksa naravno nije problem samo Hrvatske i da je tome tako govori činjenica da je 20 država članica, uključujući i Hrvatsku, donijela svoje zakonodavstvo kako bi pokušali suzbiti nepoštenu trgovačku praksu. No vidjeli smo da je to jedan tvrd orah i to je bio razlog zašto smo mi u Europskom parlamentu radili pritisak na Europsku komisiju da se i na europskoj razini takvo zakonodavstvo donese, da se taj problem nekako izdigne i da svi shvate da imamo problem, da ga moramo rješavati i da će poljoprivredni sektor biti trajno najslabija karika i pod stalnom ugrozom ukoliko doista iza tog poljoprivrednika nestane cijeli sustav. Jer iz ovih podataka do kojih sam ja došla je vidljivo da u stvari poljoprivrednik najmanje radi za sebe. On radi za dobavljače, on radi za trgovce i pitanje je da li se sa ovim što njemu preostane uopće može pokriti, jer se događa ponekad da se i neki proizvodi nalaze ispod proizvođačke cijene na policama supermarketa, pa je onda pravo pitanje kom se to uopće isplati. U tom smislu se meni čini da je to jedan od najvećih problema koji stvara i pravnu nesigurnost, koja je demotivirajuća, jer to mi kažu mladi poljoprivrednici s kojima stvarno puno komuniciram i kao ambasadorica za mlade poljoprivrednike mogu reći da sam upoznala jako puno mladih upornih ljudi koji izlaze na kraj sa ovako lošim uvjetima na tržištu. Samo je pitanje vremena koliko će se oni uspjeti boriti i odupirati svemu tome što se događa. Jer ispadne da je bolje biti nakupac i prekupac nego izvorni proizvođač. A to nije normalno. Dakle, moramo se boriti protiv onog što nije normalno. U tom segmentu ja očekujem od Ministarstva poljoprivrede da njihova inspekcija bude bolja, ažurnija, učinkovitija, da se reagira u onim trenucima kad trgovački lanci ne plasiraju jabuku koja je proizvedena u Hrvatskoj u vrijeme kad je imamo u Hrvatskoj, nego oni dovoze jabuku iz nekih drugih država članica koja je tamo druga klasa, a ovdje je naš čovjek prvu klasu nema kome prodati. Ista stvar je bila i sa mandarinama, ista stvar je prije tog bila sa lubenicama. Dakle, čini mi se da trebamo mijenjati pristup, da trebamo vidjeti što to sve ulazi na naše tržište i je li to nešto što doista kvalitetom odgovara, da treba biti drugačija komunikacija sa trgovačkim lancima, jer ako oni na jedan način posluju u svojim državama, a ovdje posluju na potpuno drugačiji način, onda to kod nas itekako treba izazvati zabrinutost. A isto tako mislim da ukoliko takvi politički dobronamjerni razgovori ne urode plodom, da neke stvari trebamo postaviti drugačije i regulirati ih zakonom. Ja i dalje ne vidim razlog zašto mi ne bi propisali kvalitetu naših proizvoda i na taj način de facto eliminirali velik dio uvoza. Jer ako propišete da je svježe meso ono koje putuje od klaonice do prodavaonice najviše 48 sati, onda je jasno da iz uvoza ništa neće moći biti deklarirano kao svježe meso. Isto tako, ako se propiše kvaliteta određenog proizvoda, onda je potpuno jasno da jabuka ili neko drugo voće koje je prošlo pola svijeta i stajalo po hladnjačama neće moći zadovoljiti parametre te kvalitete. Tako da postoje različiti načini do tog da naravno udružimo naše poljoprivrednike, da stvorimo jake proizvođačke organizacije, da oni postanu faktor u pregovorima. Pa će se onda i otkupljivači i trgovci ponašati drugačije, jer neće imati više taj manevarski prostor koji danas imaju. Dakle, puno tog se može napraviti da bi se poljoprivrednicima olakšao život i poslovanje. Ja sam cijelo vrijeme nekako bila optimistična, ali čini mi se da vrijeme curi, a da tih pomaka još uvijek nema. I koliko god mi na evropskoj razini pokušavamo i dostaviti neke primjere dobre prakse, jer ja stalno tražim kako to rješavaju druge države članice, moj dojam je da uvijek naša administracija prije kaže ah, to se ne može, nego da uzmu to i vide kako se nešto može provesti. S obzirom da je postotak ovoga istraživanja, dakle, za Europsku uniju, radi se o poljoprivrednicima unutar Europske unije, kako to da su onda te procedure tako duge? Po nekoj logici stvari bi ispalo da se u Europskom parlamentu upravo ti problemi onda mogu najbrže i najjednostavnije riješiti. Kako ta stvar zapravo funkcionira i zašto
proizvođači, poljoprivrednici, dakle i nakon što smo evo ušli u tu Evropsku uniju, još uvijek imamo takvu situaciju koja nije baš povoljna i zašto to toliko dugo traje? Pa zato što se svako bori za sebe, svako štiti svoje interese. Mi smo sad na jedinstvenom tržištu koje naravno ima svoje prednosti jer smo dobili 500 milijuna građana kojima možemo prodati svoj proizvod. Nikom nije bajno. Tako je, ali s druge strane, isto tako, svako može prodati svoj proizvod. I imate države članice koje imaju skrivene subvencije. Naravno, oni to nikad neće priznat, niti vi to možete de facto dokazati, ali se to recimo može vidjeti kroz primjer mjere dobrobiti životinja, pa onda ona krava koja pase na livadi može dobiti potporu jer ona živi u dobrim uvjetima, gdje ima dovoljno prostora i dobru hranu. Iz tog naslova država članica može isplatiti dodatnu potporu svom proizvođaču mlijeka, što je izuzetno dobra mjera i ja je pozdravljam i voljela bih da Hrvatska uvede takvu mjeru, jer onda ne bi naš mljekarski sektor bio na koljenima, nego bi neko od tih obiteljskih gospodarstava koje se bave proizvodnjom mlijeka preživio. Ista stvar je, znači, kad neka država članica prepozna da je određeni sektor u problemu, traži način koji je u okviru zakona. Mi nemamo takvih mjera. Mi, nažalost, nismo ili dovoljno snalažljivi ili dovoljno kreativni da u stvari uvedemo mjere koje bi pomogle našim proizvođačima. Bar ja do sad nisam uočila da je uvedena bilo koja od tih mjera koju primjerice imaju nama susjedne države članice, gdje oni promiču i domaću proizvodnju, konzumaciju domaćih proizvoda, gdje eliminiraju uvoz, ne tako da ga zabrane jer se to ne može na zajedničkom tržištu, nego kroz upravo propisivanje kvalitete proizvoda, gdje jednostavno neki proizvodi ne mogu zadovoljiti kvalitetu. Tako da postoje različiti način, različiti modeli. Vi ste potpuno u pravu, nigdje nije stanje u poljoprivredi bajno. Ako pogledate statistike u Francuskoj, da se svaki drugi dan jedan poljoprivrednik u Francuskoj ubije zato što ne može kraj s krajem spojiti, onda ja uvijek kažem hrvatskim poljoprivrednicima treba odmah dići spomenik i reći vi ste najbolji na svijetu, jer ako je francuski poljoprivrednik koji ima Ministarstvo poljoprivrede koje mu pokriva apsolutno sve gubitke i krpa sve rupe i nepravilnosti na tržištu kad se dogode, uvijek smisli neki način kako će im pomoći, koji su super organizirani, imaju sjajne sindikate, sjajne organizacije. Njih se trgovački lanci boje i ne pada im na pamet da ulaze s njima u dublji sukob. Znači, ako taj jedan francuski poljoprivrednik koji apsolutno ima sve, ne može se nositi sa situacijom na tržištu, ne može otplaćivati kredite, onda sad usporedite to sa hrvatskim poljoprivrednikom koji nema gotovo ništa od podrške kakvu imaju oni u zapadnoj Europi, pa opet uspijeva nekako. Dakle, stvar je u tome da stanje nije dobro, da se možda u svim ovim novim situacijama koje su se dogodile u Europskoj uniji, od migracija, od Brexita, od tog jednog demografskog sloma koji će imati dugoročno posljedice, došlo do toga da se zanemarilo one osnovne sektore, a poljoprivreda je zajednička politika Europske unije i ti ako želiš hraniti 500 milijuna građana, moraš imati poljoprivrednike koji će ti proizvesti dobru, kvalitetnu, zdravu hranu koja neće putovati ne znam koliko daleko, nego će kroz one kratke opskrbne lance biti dostavljena da ljudi budu sigurni da jedu dobro i kvalitetno. Plus, ako usporedimo se sa Amerikom ili sa nekim drugim tržištima gdje su vrlo visoke potpore proizvodnji, onda sigurno da i mi moramo doskočiti tim izazovima. Mi smo se bavili, ne mi, mi u Odboru za poljoprivredu smo se bavili time, ali nismo mogli utjecati na vanjsko-političke odluke. Jer vam se dogodi preko noći neka vanjsko-politička odluka koja vam devastira cijeli sektor, kao što je bilo sa ruskim embargom. Mi smo preko noći zbog vanjsko-političke odluke ostali bez jednog velikog tržišta. I onda smo u tim datim okolnostima spašavali što se spasi da. Dakle, ne možeš raditi kreativno i inovativno, nego krpaš rupe na način ajmo sad uvesti obeštećenje jer su ljudi izgubili tržište, pa ćemo im dati novac interventno za njihove jabuke, mandarine ili nešto već drugo što su prije prodavali u Rusiju, a sad više ne mogu. A onda će oni za uzvrat to podijeliti socijalnim ustanovama, Caritasu, crkvama i dječjim vrtićima ili kome je to potrebno. I to smo tako rješavali. I to je super mjera. Ali je činjenica da ti nemaš onda rast u sektoru.
nego krpaš rupu koja je nastala zato što je neko donio takvu vanjsko-političku odluku. I u principu u svemu tome čini mi se da je poljoprivreda bila potpuno zanemarena i podcijenjena i danas imamo ovakve rezultate kakve imamo. Što ste si onda po tom pitanju dali za cilj evo do kraja mandata? Pa ja stalno radim s njima i toliko je puno otvorenih problema da u stvari svaki dan možete pred sebe stavljati neki novi cilj. Ono na što sam ja ponosna jest činjenica da sam uspjela prepoznavati na vrijeme probleme i tu otvarati prostor za hrvatske poljoprivrednike, da ne ostanemo izvan sustava, što se u principu moglo vrlo lako dogoditi na ovom primjeru koji sam već spomenula. Dakle, mojim inzistiranjem, mojim lobiranjem su naši proizvođači došli na tu listu obeštećenja i 4 godine dobivali obeštećenje. Dakle, oni su dobili kompenzaciju iz EU zbog gubitka tržišta, a za uzrok su te svoje proizvode dali onima koji su bili najpotrebitiji. Uspjela sam ubaciti naše škole na listu subvencija za zdrave obroke, voća, povrća i mlijeka, što je također velika stvar jer nije to samo novo tržište za poljoprivrednike. To je u stvari ponekad u nekim slučajevima jedini obrok koji će ta djeca dobiti jer prema zadnjem istraživanju 17.000 djece u Hrvatskoj u školama si ne može priuštiti niti jedan obrok. Radila sam na tome jer mi smo još uvijek u fazi da tražimo puno izuzeća. I prava je sreća ako prepoznamo da trebamo tražiti izuzeće, jer nam komunikacija još uvijek nije dobro usklađena, pa smo prepušteni u velikom broju slučajeva sami sebi i nekim našim kapacitetima. U onom trenu kad sam uočila da u klimatsko-energetskom paketu će se vrednovati samo one šume kojima ste gospodarili od 1991. i 1995. Kao šume koje apsorbiraju CO2. Ja sam shvatila, ali mi smo u to vrijeme imali rat. Mi tim šumama nismo gospodariti mogli, ne zato što nismo htjeli. One jesu bile tu i danas su tu i one su i tada i danas apsorbirale CO2. Ali u formalno-pravnom smislu mi nismo gospodarili njima jer su bile okupirane. Neke su danas pod minama. To bi značilo da je prošla takva odredba, to jest da ja nisam izborila izuzeće za Hrvatsku, mi bi de facto morali plaćati 100 milijuna eura penala, ne bi mogli gospodariti svojim šumama, drvna industrija ne bi imala nikakve koristi i benefite od tih šuma. Dakle, cijeli sustav bi bio u kolapsu. Tako da to jesu neki naši realni problemi gdje pokušavamo utjecati i stvari dovesti na pravi kolosijek. Ali puno toga prolazi ispod radara. Po mom mišljenju, evo ono na čemu sam najviše radila i sa potpredsjednicom parlamenta Mary McGuinness i sa drugim kolegama, jest upravo to da uspijemo na evropskoj razini donijeti tu regulativu o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse. Jako puno mojih amandmana je prošlo. Ne moram vam reći da ste kolege čudili otkud sam se ja dosjetila svih tih nepoštenih trgovačkih praksi, ali nisam se ja dosjetila kad ih mi imamo, mi im svjedočimo svaki dan, tako da smo nastojali to što detaljnije, što bolje propisati i ja se nadam da će do kraja mandata ta regulativa biti donesena. Puno sam radila sa pčelarima i za njih smo uspjeli stvarno, rekla bih, osigurati dobre benefite zato što će oni sa novim proračunskim razdobljem dobivati potpore po pčelinjoj zajednici, što je bio moj amandman i to je usvojeno. Plus bit će dosta više novca za nacionalne pčelarske programe. Ono na čemu mi inzistiramo je da se počnu provoditi strože kontrole jer znamo da med koji dolazi iz Kine, iz uvoza je vrlo često patvoren, nelojalna je konkurencija našem medu i u tom smislu smo zatražili i od Europske komisije, ukoliko se utvrdi da doista postoje protuzakonite aktivnosti, da pokrene antidampinške mjere. Mladi poljoprivrednici su stalno u mom fokusu kroz novu reformu zajedničke poljoprivredne politike. Za njih smo osigurali dodatne benefite. Oni danas mogu dobiti 50.000 eura ako pokreću svoj poljoprivredni posao kroz novo proračunsko razdoblje. To se diže na 100.000 eura, što mislim da je dobar potice da stvarno mogu razviti svoje gospodarstvo i izvršiti ona ulaganja koja su im potrebna da budu uspješni. Izvjestiteljica sam za žene u seoskom prostoru i tu se evo sad borimo da njihov nevidljivi rad postane priznat. One su u rijetkim slučajevima nositeljice poljoprivrednih gospodarstava, što znači da nisu vidljive za sustav. To znači da nemaju niti ona socijalna prava koja bi trebala iz tog proizaći.
i u tom smislu sam dobila evo i podršku Kopa Kožeke, njihovog odbora žena i drugih država članica da pokušamo u tom smislu pomoć tim ženama, jer mnoge od njih nemaju ni godišnjeg, ni bolovanja, ni porodiljnog, apsolutno ništa, tako da bih voljela evo, da to uspijemo izgurati do kraja mandata. Hoćete li se ponovno kandidirati? Pa razmišljam o tome. Čini mi se da još imam vremena za donošenje odluke, ali ako se odlučim, onda ću se svakako kandidirati u okviru Evropske pučke stranke, jer sam njihova članica. Moram vas onda odmah i pitati kako komentirate pregovore gospodina Beljaka sa strankom GLAS vezane uz dakle, kandidature za Europarlament. Pa ja mislim da je gospodin Beljak sebi jedini u fokusu i na prvom mjestu. To pokazuje način na koji on vodi politiku i kako je devastirao HSS. I u stvari, moj dojam je da on pokušava pretvoriti HSS u neko lijevo udbaško krilo SDP-a ili nekih stranaka koje su potpuno i vrijednostima i političkim opredjeljenjem daleko od HSS-a. On je 2016. potpisao dugoročnu koaliciju sa SDP-om. Tada je potpisao i sporazum o izlasku na europarlamentarne izbore sa SDP-om. Mi smo sad u 2018. vidimo da on drvlje i kamenje baca po SDP-u. Ne sjeća se da je potpisao sporazum koji je doveo do raskola tad u HSS-u i sklapa novi sporazum sa GLAS-om. Dakle, riječ je o jednoj političkoj figuri potpuno nevjerodostojnoj. Ja mislim da bi takvim ljudima trebalo zabraniti baviti se politikom jer oni kontaminiraju politički prostor. Oni bacaju ljagu na čestite i poštene političare i zbog takvih ljudi u stvari građani imaju vrlo loše mišljenje o politici. Da li je ovo sad zadnji dogovor gospodina Beljaka prije europarlamentarnih izbora, teško je reći jer sve što je do sad radio ne daje nam garanciju da on sutra možda neće opet s nekim trećim pokušati potpisati sporazum, a sve kako bi sebe evakuirao dakle, našao si neko novo mjesto, neki novi prostor za svoje sitne interese i meni je žao što još uvijek oko njega postoje ljudi u vrhu stranke koji ili to ne vide ili se ne osjećaju dovoljno spremnima povući neke poteze. No bojim se da nakon vladavine Kreše Beljaka od HSS-a neće ostati ništa, to je prava šteta. Na nedavno održanoj konferenciji Evropske pučke stranke o međureligijskom dijalogu bilo je doista jako naglašeno kako su sljedeći europarlamentarni izbori najvažniji još od 1979. neki kažu. Jeste li vi toga mišljenja i hoće li doista prevagnuti dakle, način na koji će se, s obzirom na te izbore, povući neki drugi pravac vođenja politike u Europi? Jesu li po vama ugrožene kršćanske vrijednosti? Pa u svakom slučaju da. Sigurno da danas moramo razgovarati o tome kakvi su nam temelji Evropske unije, na kojim idejama je Evropska unija sazdana i koliko je daleko današnja Evropska unija od onog što su njeni osnivači zamislili. Jer i Schuman i De Gasperi su bili angažirani praktični vjernici katolici. Oni su svaki dan išli na svetu misu. Nedavno sam čak saznala informaciju, to nisam znala. Moram priznati da je Schuman razmišljao o svećeničkom pozivu, ali onda su mu rekli svećenici i ljudi koji su ga poznavali da je puno važnije da imamo angažiranog vjernika u politici nego da se on prebaci u drugo zvanje, odnosno da izabere drugi poziv. Danas gotovo da ste etiketirani, prozvani, maliciozno napadnuti ukoliko se usudite u bilo kom trenutku biti deklarirani vjernik u politici. Ja to smatram ozbiljnim problemom jer ne mogu ja biti vjernica nedjeljom i vjernica kad sam kod kuća, kad izlazim iz kuće onda ostaviti tu svoju vjeru i pokupiti neki oblik mainstream ponašanja gdje bih se trebala valjda svima svidjeti, nikad ne izražavati jasno svoje stavove i po mogućnosti
javnosti, podržavati ono što se kroz neke javne diskurse nameće kao politika. Ja imam svoj stav, imam svoje mišljenje, ono je temeljeno na određenim vrijednostima. Smatram da ukoliko sam u politici, to jest moj poziv u kojem trebamo ostvariti svoje poslanje, a moje poslanje kao vjernice političarke jest da branim naše vrijednosti. I u tom smislu možda oni koji govore o budućim izborima kao jednom prijelomnom trenutku jesu u pravu, jer vi danas vidite da se u središte prozivki na stup srama pribija Mađarska. I raspravlja se možda o nekim stvarima koje nisu nadležnost Evropske unije. Ne čeka se odluka Evropskog suda pa da vidimo da li u onim predmetima gdje su pokrenuti postupci protiv Mađarske doista ima elemenata za djelovanje, nego se nekom prečicom aktivira članak 7 i raspravlja se može li Mađarska uopće biti članica Evropske unije i dijeli li ona naše vrijednosti. A s druge strane se ne raspravlja o Malti gdje se preprodaju putovnice, gdje se ilegalno prebacuju migranti, gdje se ubijaju novinari, gdje imate u Slovačkoj istu stvar sa korupcijom, ubojstvom novinara, Rumunjska, Češka. Dakle, Evropska pučka stranka ima premijera u Mađarskoj i to je onda problem. Ali tamo gdje socijalisti i ljevica imaju svoje premijere, tamo može korupcija cvjetati, tamo se mogu ubijati novinari i to nije problem niti tema za raspravu. Tako da ja mislim da će se jednostavno, da je sad to već vidljivo, da se stvaraju određene grupacije, da se na jednu stranu okupljaju političari koji vrijednosti Evropske unije vide kroz one vrijednosti koje su i osnivači Evropske unije vidjeli Evropsku uniju. Jer Evropska unija nije bila zamišljena samo kao interesna organizacija gdje ćemo mi udruženi dobro ekonomski, gospodarski prosperirati. Oni su je zamislili kao uniju vrijednosti. I mislim da je jako važno da Unija i ostane Unija vrijednosti, ali za to treba imati čvrste političare, političare koji će braniti njene temelje, koji će poštivati nadležnost država članica, a danas se to vrlo često dovodi u pitanje, i koji će biti svjesni da je nužno poštivati svačije ljudsko dostojanstvo i da u tom segmentu ne može postati prostor za pregovore, niti bilo kakva priča o nekom mainstreamu, jer ako ja želim život i ako želim svako dobro za sebe, za svoje najbliže, onda ne mogu tako nešto odricati drugima. A danas kroz neke rasprave vidim upravo takve tendencije da pojedine skupine nameću neke svoje stavove, stavljaju ih kao nešto što je ultimativno, i ukoliko skrenete pažnju i suprotstavite se tome, onda možete biti na crnoj listi kao konzervativac, na zadnjak, katoliko taliban, i sad ne mogu se sjetiti svih tih naziva i etiketa koje su prisutne. Čini mi se da je nestalo tog jednog prostora za normalnu raspravu i normalan dijalog, i gdje se sve ono što nije normalno pokušava prikazati kao normalno. U tom smislu je velika odgovornost na svima nama da budemo vjerodostojni u onom za što se zalažemo, da to ne propagiramo samo riječima nego i djelima. I meni se čini da ipak postoje određeni pomaci, koliko god mi gubili velik dio glasovanja kad govorimo o zaštiti opće ljudskih vrijednosti, ipak nas je više nego što nas je bilo prije 4,5 godine. Što znači da jedni drugima trebamo biti ohrabrenje, da jedni drugima trebamo i posvjedočiti i pokazati da se ne treba uvijek plivati uz struju, nego da se može imati vlastiti stav, pokazati taj stav, pa i po cijenu lošeg imidža ili ranjavanja vlastitih ruku, ali nismo mi tamo došli zbog sebe. To je malo šira slika koja ima i neku svoju pozadinu. Odgovaramo za ljude koji su nas izabrali i odgovaramo za to kakva će biti budućnost Hrvatske i kakva će biti budućnost Evrope. Ako svi damo maksimalno od sebe u onom pravom smislu i u najboljoj namjeri i u najboljem djelovanju, onda sigurno da možemo pozitivno gledati prema budućnosti. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru i gostovanju na Laudato televiziji. Hvala vama.
Dragi gledatelji, bilo ovo sve za večeras u prosudbama. Ostanite i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!